Hrvatsko nacionalno svetište u Mariji Bistrici. Stotine tisuća vjernika došle su odati počast kardinalu Alojziju Stepincu i svjedočiti pobjedi istine. Našom apostolskom vlašću dopuštamo da se sluga Božji Alojzije Stepinac od sada naziva blaženim. Kamen koji su odbacili graditelji komunizma postao je kamen zaglavni hrvatskim katolicima i uzor svim vjernicima. Stepinac je dar. On je dar svakom vjerniku. On je dar katoličkoj crkvi općenito. On je dar katoličkoj crkvi u hrvatskom narodu. On je dar hrvatskom narodu. To osjećamo. To jednostavno se živi. Dovoljno je ući u Zagrebačku katedralu, pristupiti grobu blaženog Alojzija Stepinca i tamo vidjeti, osjetiti, doživjeti. Pa on je uvijek poziv da budemo vjerni, da budemo Boži i da zaista gradimo svoj osobni obiteljski život i nacionalni život na temeljima vjere i Božje riječi. U selu Brezariću kraj Krašića, 8. svibnja 1898. u obitelji Josipa i Barbare Stepinac rodio se sin. Sutradan su ga krstili i nadjenuli mu ime Alojzije Viktor. On je na krštenju dobio ime Alojzije Viktor, jer je tog dana bio taj sveti Viktor. A Alojzije se kod nas izgovara sa Lojzek, može i Vjekoslav, može Slavko. Ali uglavnom je on Alojzije ili Lojzek. Nekada su možda rekli Vjekoslav. U obitelji koja je istinski živjela vjeru i mali je Alojzije otkrivao Boga. Štovanje Majke Božje od ranih je dana postalo dio njegova života. Često je s majkom, a poslije i sam, hodočastio u Gospino svetište na Dolu. Štovao je Majku Božju u Volavju, a odlazio se moliti i pred oltarom Majke Božje u Jastrebarskom. Kamo god se nalazio tijekom svoga života, imao je neograničeno pouzdanje u Boga i zagovor Presvete Bogorodice. Nakon četverogodišnje škole u rodnome mjestu, proslijedio je naukovanje na gimnaziji Gornjegradskoj u gradu Zagrebu, a stanovao je na biskupskom konviktu. Nakon završene mature, otišao je na frontu na bojišnicu Prvog svjetskog rata, s koje se vratio 1918. godine. Alojzije je razmišljao o svećeništvu, ali nije bio siguran može li biti dobar svećenik. Odlučio je studirati agronomiju. Nakon nekoliko mjeseci je odustao i posvetio se poljoprivredi. Otac mu savjetuje da se oženi. Planirao mu je dati kuću i imanje na Kamenarovu kod Ozlja. Alojzije je napisao pismo kćeri svojega učitelja, Mariji Horvat, i ponudio joj brak. To je bila samo pisana veza. To nije bilo u suvremenom poimanju biti zaručnik ili zaručnica, jer je nabiskupu bilo jasno, i on je to u pismu nekoliko puta spomenuo, da su pravi zaručnici ili supružnici tek onda kada svoj brak ozakone pred oltarom. Zato on izbjegavao svake te susrete druge vrsti, ali sačuvana pisma su odjek njegove žive vjere i pouzdanja u Boga. Osobito pak što se tiče samosladavanja, vježbanja u odricanju, u žrtvi i pouzdanju u Boga. Alojzijevo srce je i dalje izgaralo za Boga. Želja za svećeništvom bila je sve jača. U jesen 1924. nakon razgovora s više svećenika, nakon što su ga poticali i potvrdili mu kako bi bio izvrstan svećenik, 27-godišnji Alojzije odlazi u Rim. Studirao je filozofiju i teologiju. Za svećenika je zaređen 26. listopada 1930. Kao mladi svećenik posvećivao se radu oko mladih, zbrinjavao je sirotinje, osobito studente izvan Zagreba, oformio je pučku kuhinju, pokrenuo časopis Caritas. Zapravo je on bio začetnik i osnutka Caritasa za Zagrebačku nadbiskupiju koju je utemeljio nadbiskup Bauer.
28. svibnja 1934. imenovan je nadbiskupom koadjutorom zagrebačkim i nakon smrti nadbiskupa Bauera 7. prosinca 1937. postao je rezidencijalni zagrebački nadbiskup, hrvatski metropolit i predsjednik Hrvatske biskupske konferencije. Mladi zagrebački nadbiskup zauzeo se za duhovnu i moralnu obnovu hrvatskoga naroda. Na području grada Zagreba uspostavio je 14 novih župa, koje postoje i danas. Mariju Bistricu proglasio je nacionalnim svetištem. Nabavio je novac za postaje križnog puta, ali su postavljene samo prve četiri. Zauzeo se za obnovu svetišta Krvi Kristove u Ludbregu. Želio je proslaviti jubilej 1300. obljetnice pokrštenja Hrvata, no zaustavio ga je rat. Borio se protiv kletve i psovke, osobito protiv grijeha abortusa u narodu. Promicao je pobožnosti prema Gospi i Euharistiji, osobito promicanjem euharistijskih kongresa. Jedna od većih pastoralnih njegovih akcija bila je uspostava jedinstvene katoličke akcije, promicanje katoličkog tiska, promicanje vjeronauka i katehizacije kako u školama, tako i u župama. 10. travnja 1941. proglašena je nezavisna država Hrvatska. Stepinac podupire pravo hrvatskog naroda na svoju državu, ali vrlo brzo dolazi u sukob sa ustaškim režimom. Zauzima se za pravo svakog čovjeka na život i osuđuje rasna, ideološka i politička progonstva. Prosvjeduje i smatra nečovječnom odredbu da Židovi moraju nositi Davidovu zvijezdu na rukavu. Ističe da je logor Jasenovac sramota za Hrvatsku. I to je često propovijedao, da su pred Bogom svi jednaki, i Hrvati, i Srbi, i Romi, i Židovi. A opet s druge strane je rekao da iznad svega voli svoj hrvatski narod, za kojega je spreman isto tako se žrtvovati do kraja ako treba. Nije ga želio napustiti, ali u tim tmurnim i olovnim vremenima trebalo je to znati. Treba nekako gledati upravo ta vremena koja su onda bila da bi čovjek mogao prosuđivati tada. Ne kao što neki danas govore, mogao je drukčije. Ma on je učinio najbolje što je mogao, što se u tom vremenu moglo učiniti. Iako to u nekoliko pokušaja nije uspjelo drugima, zagrebački nadbiskup je uspio iz Italije nakon gotovo 2 stoljeća vratiti Višeslavovu krstionicu, jedan od najvažnijih srednjovjekovnih spomenika hrvatske kulture. No, rat bjesni, događaju se mnoge nepravde. Stepinac više puta piše poglavniku Anti Paveliću i drugim dužnosnicima NDH, želeći spasiti život mnogim nevinim ljudima raznih nacionalnosti ili im pomoći. Hitlerov Gestapo ga je planirao ubiti, a vlasti su od Vatikana tražile da ga se smijeni s nadbiskupske stolice. Govorio je, ja mislim, barem 15-16 propovjedi takove vrste ili takvog sadržaja gdje je javno osuđivao bilo nacističku ideologiju, bilo pak stvarne progone zbog bilo nacističke ili komunističke ideologije, jer jedna i druga je zapravo proizlazi iz istoga izvora borbe protiv Boga i borbe protiv čovjeka. Putem Caritasa Stepinac je zbrinuo oko 500 slovenskih svećenika koje su prognali njemački okupatori, te nekoliko stotina Poljaka. Spasio je oko 7000 partizanske i pravoslavne djece s Kozare, od kojih su mnoga bila izgladnjela, a mnoga oboljela od tifusa. Pomogao je mnogim Srbima da se spase i sačuvaju život. Protivio se nasilnom pokrštavanju ljudi. Spasio je mnoge Židove. Oštro je prosvjedovao protiv rušenja Zagrebačke sinagoge. Na različite načine pomagao Zagrebačkoj židovskoj općini. Čuvao je njihov novac kako bi mogli djelovati u tim vremenima. Za vrijeme Drugoga svjetskog rata i u prvim godinama nakon rata u preteškim okolnostima nastupao je kao neustrašivi navjestitelj i branitelj prava Božjih, prava crkve i temeljnih prava svakoga čovjeka. Prije bijega iz Zagreba nudi Stepincu da on preuzme vlast i predaje partizanima. On poručuje kako to odlučno odbija jer se ne želi miješati u politiku, ali će ostati za svojim narodom. 9 dana nakon ulaska partizana u Zagreb, odnosno 17. svibnja 1945. Stepinac biva uhićen.
Dva tjedna poslije puštaju ga, a komunistički partizanski vođa Tito poziva ga na razgovor. Tito se dva puta sastao sa Stepincem i nagovarao ga da se odvoji od Vatikana kao što se on odvojio od Moskve. Kad je Tito zatražio uspostavu samostalne ili nacionalne crkve odvojene od Rima, nadbiskup Stepinac se tome suprotstavio. Zapravo to je prepustio da država uređuje izravno sa Svetom stolicom. Kad nije uspio nadbiskupa dobiti na to da se osnuje takozvana Hrvatska nacionalna katolička crkva, dakle ne rimokatolička crkva sa rimskim papom, onda su htjeli oni odvojiti nas svećenika od biskupa. Pa su nas sada maltretirali koje kakvim mjerama, metodama, da bi nas odvojili od biskupa. Pa neka se biskupi frigaju kad svećenici budu s njima povezani. I sad smo osnovali tu društvo, dobri pastir, društvo hrvatskih svećenika, odnosno katoličkih svećenika Narodne Republike Hrvatske. Da kako nadbiskup je rekao, nije dozvoljeno, i mi nismo pristajali. Unatoč pritiscima, nadbiskup Stepinac nije popuštao, niti je i jednog trenutka bila pokolebana njegova čvrsta vjernost Bogu, Gospi i Svetomu Ocu. Komunističke vlasti traže od Svete stolice da smijeni Stepinca, no on u rujnu 1945. saziva biskupsku konferenciju. Biskupi hrabro govore o svim zločinima i nepravdama koje vlasti čine protiv vjere, crkve i naroda. Pokrenuta je velika medijska kampanja protiv crkve. 18. rujna 1946. vlasti uhićuju nadbiskupa Stepinca. Proces je bio montiran s izlikom da je nadbiskup surađivao s neprijateljem jugoslavenskih naroda i narodnosti, da je protudržavno djelovao, da je prisiljavao ljude na vjerske prijelaze i tako dalje. Prekršena je svaka pravednost suđenja. Za neke dokumente nadbiskup utvrdio da su krivotvoreni. Na originalnim dokumentima koji idu Stepincu u prilog, tužitelj Jakov Blažević je napisao ne i oni se nisu mogli koristiti za obranu. U Stepinčevu korist su htjeli svjedočiti mnogi ugledni Hrvati, Srbi i Židovi. Htio je svjedočiti slavonski pravoslavni vladika Emilijan i nekoliko pravoslavnih svećenika da Stepinac nije imao nikakve veze s prisilnim prijelazima na katoličanstvo, ali nije im dopušteno. Unatoč tomu što su ga sudac i tužitelj ponižavali, te dovikivanju i smijehu iz publike, nadbiskup ostaje čvrst, ponosan i nepokolebljiv. Ja uskraćam dan odgovor. Moja je savjest čista i nemam se tu ništa prebacivati. Komunistički suci i tužitelji željeli su svoj nepravedni plan provesti do kraja. Na temelju iznuđenih izjava i lažnih svjedočanstava te krivotvorenih dokumenata donose presudu. Drugo optuženi dr. Alojzije Stepinac na kaznu lišenja slobode s prisilnim radom u trajanju od 16 godina, gubitak političkih i građanskih prava u trajanju od 5 godina. U kaznu uračunavamo se vrijeme provedeno u istražnom zatvoru od 18.9.46. do 11.10.1946. Dva dana nakon toga, Udruženje američkih Židova prosvjedovalo je protiv presude Stepincu, ističući kako je on uvijek bio vjeran prijatelj Židova. No, to ništa ne pomaže. Nastavljaju se progoni crkve, svećenika i medijska kampanja protiv nadbiskupa. U njegovo to stanje i njegovo mučeništvo uključene su ne samo jedan ili dva biskupa, jer su dvojica ubijenih, nego i 621 ubijen svećenik, 40 bogoslova, sjemeništaraca, časnih sestara, a vjernika laika teško da se može izbrojiti, koji su, gledajući nadbiskupa i njegov stav, sačuvali pravu vjeru i vjernost Isusu Kristu i njegovoj crkvi. Nadbiskup Stepinac je u zatvoru Lepoglava boravio nešto više od 5 godina. Mogao je služiti misu, čitati teološke knjige, ali je držan u izolaciji, u stalna poniženja i stresove, što je narušilo njegovo zdravlje. Komunisti nisu željeli da Stepinac umre u zatvoru. Pušten je u kućni pritvor, a više tadašnjih komunističkih dužnosnika je tvrdilo da će živjeti samo koji mjesec. Tito je poslao jednu komisiju liječnika, ali ga nadbiskup ih nije primio zbog određenih svojih osobnih razloga.
ali su kasnije vlasti je prihvatila dijagnozu liječnika ovih, ali nije dopustila nadbiskupu liječenje izvan Krašića. Vlasti dopuštaju dolazak američkim liječnicima. Dijagnoza je bila policitemija rubra vera, odnosno stvaranje prevelikog broja crvenih krvnih zrnaca. Liječnici su mu mijenjali krv. Pokušali su ga liječiti pijavicama, no pijavice su padale mrtve i nisu se mogle koristiti više puta, što je inače moguće. Zbog toga postoji sumnja da je Stepinac u zatvoru sustavno trovan, no to još nije do kraja istraženo. Onda se to vadilo, onda se neki davali lijekovi, naši liječnici davali. A tako kažu da je 32 litre krvi kroz to razdoblje istočeno iz njegovog tijela. Prvih dana moglo se slobodno dolaziti u Krašić. Počeli su dolaziti mnogi svećenici, redovnici, ali i mnogi vjernici. On nas je tješio, on nas je hrabrio, on nas je savjetovao, poučavao u tim. Zato je, išli smo k njemu plačući, sa kojekakvim problemima, a vraćali smo se od njega pjevajući od radosti. Jako jednostavan. Tako jednostavan ko svaki obični drugi čovjek. A mi smo se tak malo već i poznali po rodbini i sve, pa smo mi više razgovarali o našim starima pređima i tako, ali jako jednostavan čovjek. Ubrzo su po Krašiću postavljene policijske patrole, a oko dvorišta i crkve uvijek su stajala tri policajca. Nadbiskup Stepinac je mnogim vjernicima i svećenicima pisao pisma, ali ih nije slao redovitom poštom, jer ih je policija nadzirala. Bilo je kažnjivo nositi Stepinčevo pismo, ali puno je ljudi to činilo. Nema gotovo pisma u kojem ne bi poticao na opraštanje, na molitvu za protivnike. Ko je spreman umirati za Boga i za čovjeka, mora imati srce ispunjeno ljubavi prema neprijatelju. Ima u sebi Božju snagu da odbaci i sjenu mržnje i žele za osvetu. Mučenici su uvijek opraštani. 12. siječnja 1953. Papa Pio XII. Imenovao je Stepinca kardinalom. Zbog toga su komunističke vlasti prekinule diplomatske odnose s Vatikanom. Vlasti su mu poručile da će ga pustiti da ode u Rim, ali on nije želio ići jer je želio biti sa svojim narodom. Znao je da mu ne bi dopustili da se vrati u domovinu. U blizini njegovoj osjećali smo tu nekakvu, bi čovjek rekao, Božju blizinu. I zato kad su oni nama rekli, vi ste Stepinčevi popovi, mi smo se time dičili, oni su nas time htjeli vrijeđati, to Bože. A mi smo se time dičili, nama je to bilo drago. Još jedan pokušaj ponižavanja bili su politički skupovi na trgu ispred Krašićke crkve. Tu kad je jedan put bil miting, onda su partija kričala dolje Stepinac, dolje Vraniković i to. To je bilo i to su domaći kričali. Potlje im je žal bilo. Ali to je tako. I spalo i to se više ne briše. Krašićkom svećeniku Matiji Burji kardinal je propovjedao na mladoj misi. Policija je najprije branila narodu da dođe na misu, ali su zbog mnoštva ljudi odustali. On je govorio o dostojanstvu svećenika, o velikom blagoslovu Božjemu za svećenika. U pismo mi je pisao, pišući o tome, meni je posebno drago da se nastavlja tradicija našeg rodnog mjesta, da iz njega ne umre svećenik, a da njegovo mjesto ne bi došao novi. Dugogodišnji župnik u Lepoglavi, glavi Matija Repić, došao je u Krašić na Stepinčev poziv. Svjedoči o njegovoj vjeri, pouzdanju i proročanskim riječima. On je znao isto da je crkva naša komisijski bila zatvorena u 1952. godine radi nekih pukotina. Ali meni je on rekao, vi ćete crkvu dobiti natrag. Ja sam onda mislio, komunizam kakav bi jak, 100 godina će trajati najmanje. Ali obistinile su se njegove te proročke riječi, da sam ja doživio to, da nakon 37 godina, što je naša župna crkva bila komisijski zatvorena, da je bila otvorena. Matija Burja čuva uskrsnu čestitku koju je dobio od kardinala Stepinca. Alojzije, kardinal Stepinac, nadbiskup zagrebački, srdačno zahvaljuje na čestitci kako se ruši straža pred grobom Isusovim
tako će se jednog dana i ona koja straži na ulazima naših crkvi. O tom budite uvjereni. Stepinac je smio ići u šetnju Krašićem. Susretao je djecu, pa im je, kao i ministrantima, darivao bombone i razgovarao s njima. Onda jedan kaže, a, znaš kaj, ti izvadi, ti imaš veću ruku. Kaj, ja imam malu ruku, onda se da tako nazvijam. Vidi kako si ti pametan, bravo. Nek vadiju oni koji imaju veću šaku. Vodili smo stoku na pašu, onda smo bili uz tu cestu gdje on hodao, možda malo dalje, ali neko je uvijek bio na straži koji je pazio kad bi oni župnik išli na šetnju, onda bi on dao znak idu, to je značilo treba trčati do ceste i pozdraviti i dobiti bombon jedan. Jel? A to je onda bilo bogatstvo, dobiti jedan bombon, a opet neki drugi dobri ljudi su znali tu njegovu naviku pa su ga opskrbljivali s bombonima. Mnogi su krašički ministranti upravo zbog druženja s kardinalom odlučili postati svećenici. Kad sam mu kao ministrant pružao vino i vodu, kad sam ga posluživao, odmah sam gledao njegove blago zatvorene oči i jedan blagi smiješak na njegovom licu. Onda sam si mislio, on se nama ministrantima smije. Nešto mu je smiješno, mi ga nasmijavamo. Te kasnije u sjemeništu sam otkrio, doznao da to bila jedna radosna, tiha, ona duboka sabranost pred presvetim tajnama, pred žrtvom svete mise. S obzirom na to da je bio u kućnom pritvoru, a kretanje mu je bilo ograničeno samo na Krašić, Alojzije Stepinac nije smio obavljati nadbiskupske dužnosti. Iako je presuda bila nepravedna, on ju je poštovao. Zato je puno pomagao krašičkom župniku Josipu Vranekoviću. Posebice je volio ispovijedati. On je prvo u ispovjedi bio jedan blagi čovjek koji se vidio da voli mlade i djecu i da je se sretljiv i ono što je on govorio. To mi je bilo vrlo drago i prihvatljivo. I znao je koji put i kakav razgovor mali započeti i neke stvari objasniti. Njegovo odrešenje, to ste smatrali nekakvo veliko olakšanje, kao životno odrešenje od svih grijeha. Tako da, velim, baš često, ja sam išla često kod njega na ispovjed. I uvijek sam bila, kad sam iznutra izašla, kao nekakvu smirenost, sabranost, sasvim drukčiji čovjek osjetil nekad idete kod običnog svećenika. Mnogi su vjernici, novinari, ali i svećenici i biskupi željeli posjetiti Stepinca. Policijske patrole su to branile i vraćali su sve one koji nisu podrijetlom iz Krašića. Zato su mnogi dolazili preko polja i oranica. Kada bi došli blizu crkve, čekali su da policajci krenu u šetnju dvorištem i u trenutku njihove nepažnje ulazili u župnu kuću. Mi djeca smo tada bili i mali, ja bih rekao, nekakvi vodiči koji smo nastojali neke ljude koji nisu smjeli k njemu doći, pa smo ih vodili dolje ispod plotova i preko vrta da bi mogli doći do njega. A znali smo često puta i miliciju koja, odnosno milicionere, bili su neki jako strogi, a neki su bili malo blaži. Kao sami župljani mi smo slobani dolazili. A već koji je bil Krašićanac u službi, možda u Karlovcu ili u Zagrebu, ako ga nije bilo svake nedelje, njega nisu puštili. U Krašiću se sve pripremalo za sakrament svete potvrde. Župnik je planirao da sakrament podijeli nadbiskup, no policija je zato doznala. Trebao je krizmati, dakle, sam tada nadbiskup. Međutim, dan ili dva prije došla je zabrana da on ne smije vršiti biskupske čine, dakle nije smio nositi mitru ni štap, on je imao misu. Župnik Vraneković je uputio hitne pozive i došla su još dvojica biskupa. Tada se krizmao i današnji biskup Josip Mrzljak, a brat njegove bake, Alojzije Stepinac, bio mu je kum. Mi s Krašćance za onda bilo umlaženi, već onda da pojedince. Da. I ja se čudim da su njega tako mrzili, jer on je svakoga voljel i prijatelja i neprijatelja. Njima su bili svi jednaki, on je kao čovjeka svakoga poštivao. Krašićanci su voljeli Stepinca i poštovali ga, no mnogi su zbog toga imali problema.
Đurđa i Matija Šimecki su stanovali blizu crkve, a Matijin stric, svećenik u mirovini, stanovao je kod njih. Stepinac je u više navrata dolazio k njima, pa su zbog toga imali problema. Morali su plaćati veliki porez. Gdje god su mogli, kaj to su uzimali. I onda budu plijenili svinje ili krave, sve to. A on je bil gori na ručak. Onda mi rekao, ja znam da toga ne bi bilo ni mene. Mi se pak nismo bojili da sve uzmeju kad smo bili sretni da nam je došao. Jer on je zbilja bil pojam za sve skupaj. Zbog različitih vrsta podcjenjivanja i vrijeđanja, kardinal je rekao kako nema razlike između kaznionice u Lepoglavi i boravka u Krašiću. No i među policajcima je bilo onih koji su imali razumijevanja i kad su progledali kroz prste. Kada je pratila policija, onda znao reći on puno put. Ali oni samo služe svoju službu i time zarađuju svoj kruh. I žalje ih je, nije nikad osuđivao. A evo, tu kad je k nama došao na ručak, policajac je dole pred vrati stajalo, on je bil gore u sobi. Nepravedna kazna još nije bila istekla. 10. veljače 1960. preminuo je kardinal Alojzije Stepinac, moleći za svoje progonitelje. Posljednje riječi su mu bile, budi volja tvoja. Kad smo došli do treće krunice slavne, počela moliti koji na nebu uzašao, drugu desetku treće krunice, on latinski govori. Već svijeću smo dali i držali u ruku, rukama pomogli držati. Nakon što su komunističke vlasti doznale da je kardinal umro, objavile su da će sprovod biti u Krašićkoj crkvi. Mnoštvo ljudi uputilo se u Krašić. U zadnji čas vlasti su se ipak predomislile i dopustile da ga pokopaju u Zagrebačkoj katedrali. Ma ljudi su se fantastično ponašali. To je bilo to ljudi... Kardinal Stepinac je bio najobljubljenija osoba u čitavoj Hrvatskoj. Najobljubljenije, dakle, to nema nikakve sumnje. Dakle, puno je naroda došlo. Usprkos svim blokadama, policiji, da se skupilo toliko ljudi, toliko da je to uopće jedno čudo da se to moglo. Sve je bilo blokirano, ljudi nisu smjeli sa radnih mjesta, vlakovi nisu smjeli, ne znam, voziti putnike, autobusi su bili jednostavno zabranjeni. Tolika blokada bila, opet se toliko ljudi... Interesantno je da su se bojali, toliko se bojali mrtvoga čovjeka. Unatoč svim komunističkim zabranama i lažima koje su širili u medijima, većina hrvatskog naroda i vjernici prepoznali su kreposti Alojzija Stepinca. Počeli su ga častiti i štovati. Katedrala je uvijek bila prepuna ljudi na misama koje su služene na obljetnicama Stepinčeve smrti. U tajnosti je pokrenut proces beatifikacije. Proces je otpočeo godine 1981. i završen je svečanim proglašenjem blaženim Alojzija Stepinca u Mariji Bistrici, koje je izvršio papa Ivan Pavao II. 3. listopada 1998. upravo na dan u koji je nadbiskup Stepinac na komunističkom sudu izgovorio onaj sjajan govor u kojem nije branio sebe niti nekakva crkvena prava, nego je branio čast i dostojanstvo, božanstvo Isusa Krista i bogomajčinsku ulogu Majke Božje. Stepinčevu dobrotu nisu zaboravili ni Židovi. 1941. do 1943. bio tajnik zagrebačkog rabina Miroslava Freibergera i veza između njega i nadbiskupa Stepinca. Želio je svjedočiti na sramotnom suđenju, ali mu komunisti nisu dopustili. Želja mu je da se kardinal Stepinac proglasi pravednikom među narodima. Nitko nije do danas kod nas u dokumentaciji opovrgnuo činjenicu da je on pomagao nebrojnim Židovima, ne samo židovskom staračkom domu, nego i lično različitim Židovima, mješovitim brakovima i slično. Mnogobrojni vjernici iz različitih krajeva Hrvatske i svijeta svakodnevno dolaze na grob kardinala Stepinca. Kamene pločice sa zahvalama vjernika svjedoče o mnogim uslišanim molitvama. Po Stepinčevu zagovoru dogodilo se 30 čudotvornih ozdravljenja. Za proglašenje blaženim bio je dovoljan slučaj Marijane Beno. Od rođenja je bilo vidljivo da s njom nešto nije u redu.
Kada je imala 6 mjeseci, majka ju je donijela u bolnicu u Zagreb. Doktorica mi kaže, mora ostati. Ja sam bila šokirana s tim, tako da sam u tom mome grču osjetila jedan potrebu moli se Bogu. I odlučila sam poći u katedralu, iz bolnice sam pošla do katedrale pješke moleći Boga i odlučila sam i zavapila Boga da ću čini jednu zavjetnu pločicu i da ću u zahvalu molim Boga da mi dijete bude zdravo kako i sve druge djevojčice, da bude sposobna za život. Ana je odlučila Marijanu odvesti kući. Doktorica se tomu usprotivila i rekla Ani da će joj dijete biti teški invalid. Rekla je da neće moći ni hoditi ni govoriti. Da ja odim da ne volim svoje dijete jer da neodgovorno se ponašam. To mi je rekla. Ja sam rekla, eto, kako Bog da, ja je vodim. Ja sam je podržao u tom odluki da sve ide u redu, ako je ona to odlučila i molili smo i dalje. I mi smo bili za i prihvati, ako je i bolesno dijete, mi ćemo ga nastaviti gojiti, s njime živje, normalno, je li tako? I mala je od 9 mjeseci prohoda. Kad je bilo 13 mjeseci, još sam je jedan put odvela gore na kontrolu, da je... Ja sam mislila da će ona biti oduševljena kad je vidjela. Ne, ništa. Nije prihvatila ni pregled, a negoli da je pohvali. I eto, Marijana je dobro, zahvaljujući Bogu i zagovoru blaženog Alojzija. Ja sam imala tu veliku vjeru i eto, Bogu hvala. Marijana je danas normalna i zdrava mlada djevojka. Na proglašenju Alojzija Stepinca blaženim u Mariji Bistrici nosila je njegov relikvijar. Ja sam bila beba, tako da samo znam po priči. Mislim, cijeli sam život u vjeri odgojena, tako da sam u to sigurna i vjerujem u to. I sretna sam što mi je Bog dao priliku za ovakav život što imam. Plodovi Stepinčeva pastoralnog rada vide se i danas. Njegov život i hrabro svjedočenje vjere primjer je mnogima. Uspio je i njegov plan da Marija Bistrica postane nacionalno svetište svih Hrvata. Godišnje dođe oko 1 milijun hodočasnika. Tako da ono što je sanjao blaženi Alojzije Stepinac da ovo postane hrvatskim Lurdom, to se stvarno i dogodilo. Ovo je mjesto na koje dolaze ljudi iz svih hrvatskih krajeva, iz Bosne i Hercegovine, iz Srijema, iz Boke, naši iseljenici iz Europe, Amerike i svijeta. Piše o svojoj duhovnoj oporuci. Svaki pokušaj izgraditi kulturu, civilizaciju jednog naroda bez Boga znači zapečatiti njegovu vremenitu i vječnu propast. Zato, dragi moji diecezani, ono što je sveti Pavao doviknuo Filipljanima, to i ja dovikujem i vama na rastanku. Stojite čvrsto u Gospodinu. Izvan Boga ne ostaje ništa nego propast. Gledajte da vas tko ne prevari. On nam je to napisao s iskustvom totalitarnog bezboštva. Ali ni bezboštvo u demokraciji nije manje razorno. Život blaženog Alojzija Stepinca i današnjim vjernicima može biti uzor za izgradnju vlastite vjere. To će biti još važnije kada bude proglašen svetim. Kao zagrebački nadbiskup želim da to bude što prije. Mi molimo po toj nakani i koristim i ovu priliku da pozovem sve štovatelje blaženog Alojzija Stepinca da mole po toj nakani. Da Bog nam što prije udjeli taj dan kad će nam Sveti Otac proglasiti blaženog Alojzija svecem.